Bijenale industrijske umjetnosti, skraćeno IAB, je novo osnovani projekt Labin Art Expressa sa intencijom da se predstave oni dijelovi umjetnosti koji su na neki način zapostavljeni ili nisu dovoljno prikazani. Znači one umjetničke oblasti koje na izložbama rijetko vidimo, pogotovo na izložbama lijepih umjetnosti. Bijenale industrijske umjetnosti, kao što samo ime kaže, je vrlo specifično, vrlo fokusirano i potpuno različito od svih drugih bijenalnih priredbi, ja bih rekao čak i na jednoj planetarnoj razini. Ono što je Labin Art Express ovim pokazao je i ono što smo mi izborom umjetnika željeli napraviti, da je industrijska umjetnost globalni fenomen. Sam projekt se nametnuo prirodno, upravo zbog mjesta gdje se nalazimo, znači bivšeg ugljenokopa, i zbog same topografije Labinštine, jer mi imamo ovdje okolo puno rudarskih okna, zatim imamo Plomin, zatim imamo Uraši i mi smo mislili zapravo napraviti jedan međunarodni festival koji bi se širio po svim tim starim industrijskim objektima koji praktički zjape prazni, a atraktivni su za izložbenu djelatnost. U ovom radu je riječ o silasku u rudnik ugljena iz kojeg ja trebam iznijeti na svjetlo dana taj ugljen. I ja sam to rezimirala svjesno kao nekakvu svoju umjetničku zadaću, zato se i zove rezime. Tako da u biti ugljen ovdje ima tu neku funkciju sadržaja iz nesvjesnog. Umjetnici u cijelom svijetu se bave industrijom. Fokus svih njih je zapravo jedan vrlo i vrlo izraženo kritički odnos prema tome kakvo društvo današnja industrijska proizvodnja proizvodi. I naravno da su oni fokusirani na ono što se događa u današnjoj civilizaciji, a to je naravno, to su društveni odnosi koji su zapravo zasnovani ili proizlaze iz dominacije liberalnog kapitalizma. Ove su grafike nastale originalno u 60. godinama, negdje u razdoblju nekih 6-8 godina. Napravio ih je akademski slikar iz grada Trbovlje, Janez Knez. Ove su grafike originalno bile napravljene u nekom smislu na poziv ovih fabrika, jer je tada bio jedan običaj da su lokalni slikari i kipari i tako dalje, da su opremili ove fabrike. I što je ironično, sve ove fabrike su više manje već propale. I taj neki odnos između, recimo, industrije i umjetnika, ne samo industrije, nego gospodarstva i umjetnika je u nekom smislu propao. Danas je naravno stav umjetnika potpuno drugačiji. Oni su zapravo sumnjičavi, oni su često zaprepašteni i uvijek izrazito propituju sve ono što nam industrijska proizvodnja danas donosi. I to je sukus ovoga bijenala. Ono što ga možda vizualno definira, to je svakako fotografija koju smo iskoristili za billboard i za plakat. To je fotografija 73. godine koju je snimio britanski fotograf David Hutchinson. A svjetski je proslavio Jeremy Deller, jedan od umjetnika koji nastupaju na bijenalu i koji predstavlja oca i sina, rudara i glam pop zvijezdu. I to je taj korijenita promjena koja se dogodila u jednoj generaciji s oca na sina. To je smrt industrijske civilizacije i rođenje postindustrijskog društva.